Klinci i klinceze, dobar vam dan. Na redu je nova epizoda emisije posvećena velikim i malima. Ostanite s nama. Male maškare iz dječjeg vrtića Maslačak i ove su godine posjetile Zaprešićku gradsku upravu. Mališani su se dobro zabavili u društvu gradonačelnika, kojem su na njemačkom jeziku iznijeli svoje želje i primjedbe. Polaznici njemačke grupe iz dječjeg vrtića Maslačak ispunili su gradsku upravu raznolikim maskama te pjesmom i veseljem. Harry Potter za danas. Spider-Man. A kaj si ti? Kostur. Je vam, ko vam je pomogao napraviti maske? Ovu masku zapravo nisam radio doma, nego mi je teta kupila još u Abu Dhabiju. U Abu Dhabiju? Da. Gdje je Abu Dhabiju? To je još tamo daleko jako od Hrvatske. Nije bilo bliže ništa? Da. Kaj si ti? Lav. Lav? Kako se lav zove? Tika. Hoćete doći poslije na pašnik na Trgić? Može, da. Da. Evo reci ti. Ariel. Ti si Ariela, a ti si? Sirena. A imate isto oblekicu? Da. Da. Znači ti si Sirena, Ariela i Sirena u stvari? Da. Kaj si ti? Ja sam Pepeljuga. Pepeljuga, ti? Iste Pepeljuga, ona je samo snježna Pepeljuga. Mališani su gradonačelnika obradovali pjesmom na njemačkom jeziku, a on je njih razveselio slatkišima. Uvijek je lijepo kad su mladi, a napose ovi naši najmlađi, koji su uvijek u svemu zapravo iskreni. I svake godine za Fašnik, evo, ovdje se družimo. Imali su zaista lijepi program, i malo na njemačkom, malo na engleskom, dakle u Europi smo. Veselimo se tome što ćemo evo za novu sezonu upisa vrtić imati još jedan novi objekat našeg dječjeg vrtića za 200 mjesta otvoren. To je na neki način i zaista potvrda našeg ulaganja u naše najmlađe, a imali što ljepše od dječje cike i dječjega smijeha. Evo, malo ste i progovorili s njima i pjevali, recitirali, vidio ste u formi, ali evo, klinci su rekli da čak imao i neki bi htjeli biti gradonačelnici. Da, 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 a to su zaista djeca koja su iskrena na tome i bilo je i veselo i lijepo, a zaista ko zna, možda netko i da. Maškare iz dječjeg vrtića Maslačak ipak su makar na jedan dan postali gradonačelnici i gradonačelnice te preuzeli vlast u gradskoj upravi. Happy, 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 clap your hands. Pogledaj u moj svijet naziv je prve javne izložbe likovnih radova polaznika, odnosno učenika centra Krapinske Toplice, koja je otvorena u Gradskoj galeriji u Zaboku. Izložba je nastala u suradnji sa Zabočkom školom za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću. Publici u Zabočkoj gradskoj galeriji svojim su se likovnim radovima predstavili polaznici predškolskih programa, učenici razredne i predmetne nastave te učenici odgojno-obrazovnih skupina Centra Krapinske Toplice. Dragi gosti, dobro nam došli na našu izložbu. Izložba likovnih radova pod nazivom Pogledaj u moj svijet prva je izložba učenika Centra za odgoj i obrazovanje Krapinske Toplice. Nastala je u suradnji s Gradskom galerijom grada Zaboka. Otvorenje izložbe održano je kao obilježavanje Dana centra Krapinske Toplice i Nacionalnog dana edukacijskih rehabilitatora. Namjera je izložbe putem likovnih dijela učenika poticanje komunikacije sa širom društvenom zajednicom. Iako nije uvijek lako motivirati i objasniti učenicima kako da pogledaju u svoj svijet, uz odgovarajuće prilagodbe, igru, poticaj i pomoć, učenici se kreativno opuštaju, što rezultira radovima koje zajedno s fotografijama koje su nastale prilikom izrade tih radova možete danas pogledati. Na otvorenju izložbe bili su brojni okupljeni. Ja sam imao sreću ne dugo boraviti u Toplicama i uživati u tom kratkom periodu kao dijete, da si bez roditelja,
a da dobiješ puno ljubavi, pažnje i osjećaja da se neko brine za tebe. Surađujem na nekim programima. Najljepša dobrodošlica mi je bila kad me jedan učenik pitao da se mi od nekud poznamo. Jeste vi radili u našoj školi? Ja velim, nisam radila, ali sam često bila u vašoj školi, znači da je evo, to bilo upamćeno. Često sam ovdje u galeriji na otvorenju izložaba. Usudim se reći da nikad nismo bili ovako puni na otvorenju jedne izložbe i stoga veliko hvala na ovom posjeti. Prije svega najveći pozdrav svim učenicama i učenicima, djeci koji pohađaju Centar za odgoj i obrazovanje u Krapinskim Toplicama. Bez odgađanja završavamo ovu izložbu otvorenu. Posjetitelji ovu izložbu u Zaboku mogu razgledati do 3. ožujka ove godine. Svetonedeljski fašnik privukao je i ove godine brojne posjetitelje koji su uživali u nastupima djece iz vrtića i škola te ostalih skupina. Pozornicom je prodefiliralo ukupno 500 djece, a gradom se penjao i spuštao Spider-Man. Posjetitelje svetonedeljskog fašnika ove godine privukli su i obišli heroji i junaci iz filmova Spider-Man, Thor, te Mickey i Minnie Mouse. Fotografirali su se s djecom te ih tako posebno obradovali. Šta Spider-Mana jednog dovodi u Svetonedelj? Evo, hrpa sretnih klinaca i nadam se su sad još puno sretnija. Evo. Tvoje specijalne. Evo, volim adrenalin, visine, ovaj put sam na vatrogasci iz Velike Gorice i Svete Nedjelje skupa pomogli sa opremom i sa svim, tako da danas su vatrogasci više manje heroji. Spider-Man je osjećao dobro raspoloženje kad je vidio ovoliki broj djece koju je uveselio. Možda se ne vidi zbog maska, ali imamo osmijeh najveći u životu. Upravo su za najmlađe posjetitelje priređene i brojne ostale aktivnosti, poput oslikavanja lica i oblikovanja balona, a svi su bili počašćeni besplatnim krafnama i sokovima. Odgojitelji su pokazali veliki entuzijazam, stručnost. Ono na što radimo je dobro raspoloženje djece, suradnja sa našom zajednicom i evo rezultat je ovdje danas. Djeca su vidno vesela, rado sudjeluju i to je to, to je naš cilj. Kako su? Puno je tu bilo pripreme i truda. Ovisno o dobi, ovisno o programu, ali zapravo sve je nekako, trudimo se da to bude kroz igru, kroz svakodnevne aktivnosti, tako da to djeca ne doživljavaju kao nekakve intenzivne vježbe, nego jednostavno dio igre u kojoj konačnici evo na ovaj način se prezentira. Evo. I svima nama. Na dan svetonedeljskog fašnika najviše su uživala djeca. Kao što vidite, ja vjerujem da da, možemo pogledati njihova lica, uživaju djeca, uživaju roditelji, uživamo mi koji smo s njima. Evo, ovo je jedan veseli dan. Pripremljeni program počeo je točno u 11 sati. Svetonedeljski fašnik je upravo u tijeku na našem glavnom gradskom fašničkom trgu. Danas očekujemo nastup, prodefilirat će našom pozornicom oko 500 djece. Brojne maskirane skupine su danas sa nama, naši svi dječji vrtići s područja grada Svete Nedelje, osnovne škole sa područja grada, također naši plesni klubovi. Vidimo da su tu dosta zanimljive njihove točke koje su dosta i edukativne, tako da mi da će svi uživati, a roditelji ako ništa drugo mogu biti bez brige. Za veselo raspoloženje pobrinuli su se i dječji zborovi. Cijeli program održan je pod voditeljskom palicom Bojana Jambrošića. Vjerujem zabavno kako i za odrasle, tako i za najmlađe goste i posjetitelje. A posjetitelja je bilo doista veliko mnoštvo. Lijepo je vrijeme, drago nam je da nas je poslužilo i toplo vrijeme, ugodna temperatura. Stvarno je bio sjajan odaziv ove godine. Imali smo 2 pauze zbog evo pandemije i drago nam je da se evo u punom jeku vraćamo ove godine sa evo brojnim maskiranim skupinama. Većina događaja poput zimskih cajti u Svetoj Nedelji okupi zbilja velik broj ljudi. Pokazatelj je to da turistička zajednica vrijedno radi. Turistička se zaista trudi, iako ove godine što se tiče samih zimskih cajti, malo nam vrijeme nije baš išlo u susret. Bila je južina pa kiša, ali generalno možemo biti zadovoljni jer čak i uz te nekakve vremenske nepogode bilo je puno posjetitelja, a osim tih puno posjetitelja vidimo da je evo sad kompletni trg je popunjen. Tako da mi je drago evo da tu imamo porast i da
smo prepoznati kao destinacija. No, klinci su pripremili dobar program, vidimo i svi su maskirani, vidimo razno razne. E, razno razne su maske, vidjeli smo da su se neki gvardiolasi maskirali, onda vidim tu iza vas je zvijezdano nebo, pa i policija, znači sigurnost i povjerenje, tako da evo, ima svega. Glavni trg u Svetoj Nedelji, onaj Ante Starčevića, uz brojne je maskirane skupine postao karnevalski trg. Događaj je zasigurno uspio. To je dosta pozitivna atmosfera, puno je djece i vremena se poslužilo, mislim da je to najbitniji faktor danas. A mi smo za svaki slučaj evo i nabavili šator da ukoliko čak i bude lošijeg vremena da budemo odmah pripremljeni. Evo, ovo su možda neke od najtoplijih maškara koje smo do sada imali. Koncentrirali smo se ove godine na djecu. Gradonačelnikov kostim nije prošao nezamijećeno. Na zamisao ga je potaknula vlastita kći, a on joj se samo pridružio. Već sam imao kostim za malu koja je bila u svrhu medeka. Pa onda sam ja jednostavno odlučio biti Maša, žena je napravila kostim. Svetonedeljski fašnik učinio je djecu sretnom, a ona pak posjetitelje. Bila je to najšarenija maskirna povorka koja je ikad prošla središtem Svete Nedelje. Timskim radom u osnovnoj školi Kupljenovo naveliko su se programirali roboti, a ničak ne bi bilo bez Mladena Božića i fotofilm video amatera Luke. O čemu se točno radi, saznajte u nastavku. Osnovna škola Kupljenovo puna je događanja. Ovog puta opet dvorana je bila prožeta djecom i računalima. Jako smo sretni, danas smo domaćini treće kola CM Lige, Creation Makers, točnije da pojasnimo robotike, s velikom zahvalnošću prema IRIM centru, znači Institutu za razvoj inovativnosti mladih, koji su nam omogućili donaciju robota. I evo, djeca danas programiraju i dobit ćemo znači danas i pobjednike ovog treće kola. Što vi danas radite? Programiramo. Programiramo. Znam, ali što, kako, otkud znate programirati, znate li prije ili nešto učite? Pa kad sam ja došla nisam niš znala dok me moj mentor nije naučio. Naš mentor nas je sve naučio programirati. Natjecanje je ugostio osnivač fotofilm video amatera Luke. Bitno je naglasiti da je osnovna škola Kupljenova krenula sa robotikom, da je uloga FFV-a na neki način da ih u tom početku pomogne sa savjetima, sa organizacijom i svega toga i eto, mislim, mogu i pohvaliti i roditelje i učenike. Programiramo robota koji ima kameru i on treba preći stazu i uspješno skenirati tag. Jeste uspjeli to napraviti? Pa imamo nekih svađa tu, ali to je sve normalno u timskom radu. Starijoj je populaciji ova tematika više manje nepoznata. Međutim, robotika je za mladež posao budućnosti i zanimanje koje će možda postojati za 10 godina. Ja sam isto morala se malo informirati i zapravo naučiti da Hrvatska čak malo i kaska, pa onda možemo biti i sretni da evo naši mladi pokazuju veliki interes, pa ćemo se negdje priključiti ovom evropskom i svjetskom vlaku koji juri jako napred prema umjetnoj inteligenciji i općenito prema razvoju robotike. Mi kao Hrvatska u biti lovimo zadnje vagone od tog vlaka u STEM revoluciji, ne? Ali evo, zato dajemo sve od sebe, znači i svoje ono slobodno vrijeme za to da se to proba proširiti, da se djeci pruži mogućnost da bi oni se upoznali sa STEM-om. To je još recimo problem u školskom kurikulumu, što je opće za taj odgoj, tu vrstu odgoja je premala satnica. Znači oni imaju tehničkog jedan sat u tjednu, 45 minuta. Za 45 minuta otvorite udžbenik, popričate malo sa djecom i sad je završio. Ne? Tako da jednostavno, evo, mi smo sad nismo uspjeli sve to pokriti znači, u sklopu školskih sati, nego smo i privatno odrađivali u popodnevnim satima, pa čak i vikendom, znači da djeca to jednostavno apsorbiraju kroz nekako duže vrijeme. Minimalno vrijeme bi trebalo biti nekakvih 2 sata da bi oni mogli nešto savladati u tome. Ne? Učenici su ozbiljno shvatili robotiku. Bilo je jasno da su opušteni i da znaju što rade. Iako je to 4. razred, izvanredno upijaju to znanje i jednostavno su to zavolili, oni se vesele tome. Itekako. Imamo mlađu dobnu skupinu, imamo stariju. Ja sam oduševljena sa ovim malima koji to tako posvećeno programiraju. Evo, svi imaju 2 sata vremena da isprogramiraju svoje robotiće, poslije će ih mentori ocijeniti. I evo, žamor govori sve. Znači, oduševljenje je tu. Djeca su se okušala u novim tehnologijama te se na kraju krajeva neka i na taj način profilirala. Danas sutra bit će to njihova struka od koje će zarađivati.
Dječja karnevalska povorka učenika od 1. do 4. razreda osnovne škole Ante Kovačića iz Marije Gorice posjetila je općinsku načelnicu. Maškare su načelnicu obradovale programom koji su pripremile, a ona njih krafnama, sokovima i nagradama za najbolje maske. Nakon što su učenici pokazali načelnici općine Marija Gorica što su pripremili, stručni žiri imao je pune ruke posla odabrati po 3 najbolje maske u svakom od prva 4 razreda osnovne škole Ante Kovačića koji su bili u posjeti jer je u svaku bilo uloženo mnogo truda i kreativnosti. Maskirala sam se u robota da mogu preplašiti prijatelje i da mi bude zabavno. Evo, što si to dostojila, si prvo mjesto, što si to dobila i kako si zadovoljna? Dobila sam igru, ljepilo, olovku i ravnalo. Maskirala sam se u solo. Maskirao sam te zato jer sam htio probati napraviti ovaj kljun i cijelu masku. I osvojila sam nagradu. Eto, mala ali skromna, ja zadovoljan. Maskirao sam se u ronioca zato što mi je ljeto najdraže godišnje doba, a u ljeti ljudi rone, a sad je zima, tako da dam malo ljeta zimi. Evo, osvojio si jednu od prve 3 nagrade, evo što si dobio i jesi sretan? Jako sam sretan, dobio sam koktu, kemijsku sa više boja, ravnalo, šiljilo i olovka. Evo, reci mi zašto voliš maškare, Ina? Volim ih zato što zabavne su, to je jedan poseban dan u godini, barem za mene, i ideš ljudima po kućama, dobivaš nešto ako su ljudi dobri, a ako ne, barem im odplešeš i zabaviš ih. Što si se maskirao i zašto? U farmera. A zašto? Pa tak. Jer volim poljoprivredu i traktore i životinje. Vodoinstalatera. Zašto? Dobro je biti. Lijepo je. Jako sam sretan što je moj brat osvojio. I jako sam sretan zbog maškara. I jako sam sretan što se ovo ovdje dogodilo. I jako sam sretan zbog svojih prijatelja koji su osvojili nagradu. Ovom tradicionalnom posjetu općinskoj načelnici raduju se i učenici, ali i djelatnici škole, jer maškare su najveseliji dan. Veselimo se, radujemo se, eto malo i ludujemo i dajemo si malo oduška da nismo uvijek u onim okvirima u kojima moramo biti kao škola i kao odgojno-obrazovna ustanova. A danas smo evo upriličili ovaj posjet zato što je sljedeći tjedan, kad baš u utorak i pada Fašnik, drugi dio zimskih praznika, pa smo mi odlučili eto baš danas prošetati centrom Marije Gorice kroz ovu tradicionalnu dječju fašničku povorku i kao što sam rekla ovdje provesti nekoliko sati u zgradi općine. Trebamo tradiciju zadržati, evo maškare su krenule od naše škole pa sve do naše općine. Vidite da su stvarno djeca vesela, zabavljamo se, počastili smo i s krafnama i sa sokićima, a ove godine smo napravili jedan pomak dalje, nagradili smo prvo, drugo i treće mjesto za prvi, drugi, treći, četvrti razred. Evo, odabrali smo stručni žiri koji su prepoznali maske, koje su se doista potrudili na jedan način da su se doma sami osmislili masku i došli prezentirati u našu općinu. Danas je općina njihova, pitali smo i što bi još željeli da im napravimo, da im bude još ljepše, ugodnije živjeti u Mariji Gorici. Male maškare preuzele su tako bar na jedan dan vlast u općinskoj zgradi u Mariji Gorici, koju su ispunili šarenilom maski i dječjim smijehom. Ekipa osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog osvojila je prestižno 2. mjesto na First Lego League natjecanju koje je održano na Fakultetu elektronike i računarstva. Ove godine tema natjecanja Superpowered, kojim se potiče djecu da razmisle i istraže put kojim prolazi energija.
Na First Lego League natjecanju za djecu između 9 i 16 godina sudjelovalo je 28 ekipa iz cijele Hrvatske, a ekipa pod nazivom Regoč iz Prigorja Brdovečkog osvojila je fenomenalno drugo mjesto. Ovo su djeca osnovnoškolske dobi. Ja moram napomenuti da tamo na tom natjecanju od 28 ekipa su uglavnom većina udruge koje zapravo mogu imati unutar svojih ekipa i djecu do 16 godina. Što smo mi zapravo ograničeni, naš najstariji dječak je 7. razred, znači 13 godina, 3 godine mlađi od ovih puno starijih i jako su dobro odradili taj svoj dio tamo. Njihov glavni projekt bio je u skladu s temom električne energije. Djeca su uz pomoć njihovih mentora trebala osmisliti nove načine proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, te da pritom očuvaju okoliš. Napravili smo jedan jako dobar projekt, niko nije imao ovako složen i ovako funkcionalan projekt kako smo mi imali. Napravili smo taj solarni punjač za mobitele, gdje si djeca mogu dopunjavati mobitele prema potrebi ako im se u potpunosti isprazni. Isto tako ovu robotsku igru smo napravili jako dobro, a najbolje zapravo je bilo to što su jako dobro to sve skupa isprezentirali. Dobili smo jako velike pohvale tamo od sudaca na samom natjecanju. Naš zadaća u ovom projektu je bilo prezentirati ovaj projekt i napraviti ga općenito. Pa glasali smo za projekt koji smo htjeli napraviti. Bilo je još neki drugi prijedlog? Je, bilo je neki drugi prijedlog. Neki drugi prijedlog su, na primjer, bili neki punjač solarni za neku kosilicu ili nešto tako, ali skužili smo da bi nam ovo bilo mnogo jednostavnije napraviti. Martine, znači, moj mobitel prazan, vjerojatno ću mu trebati duže malo. Kaj trebam raditi? Evo, ne znam objasniti. Tu su upute za kojima možete znati i prvo što kaže da otvorite i stavite tu svoj mobitel punit. Znači, ko svaki normalni punjač? Da. I onda tu je gum da si promijenite, da promijenite lozinku i da samo vi znate. I kada ste si napunili mobitel koliko hoćete, da izvadite. I to je sav posao. Njima sad 18. ožujka predstoji regionalno natjecanje u Ljubljani na koje su se ovim putem kvalificirali. Tamo ćemo vidjeti, moramo ide 6 ekipa iz Hrvatske, morali bi biti najbolja ekipa od Hrvata. I onda ako nam se to ostvari, onda je sljedeći korak Maroko, svjetsko natjecanje. S ovim projektom? Tako je, s ovim projektom se ide. Projekt mislim da nećemo ništa puno više dorađivati, možda još malo uljepšati, uglancati. Moramo malo poraditi još na robotskoj igri da skupimo što više bodova i malo uvježbati sve skupa jer to je regionalno natjecanje sad i trebali bi vidjeti da li ćemo prezentaciju držati možda dio na engleskom, a dio onda na hrvatskom da opet budemo na nekoj razini više. Kako bi se ekipa plasirala na regionalno međunarodno natjecanje, morala je na feru pokazati odlične rezultate u 4 kategorije koje jednako vrijede, a to su temeljne vrijednosti, projekt, tehnički intervju i robotska igra. Dragi naši veliki i mali, nadamo se da ste uživali u emisiji. Budite nam i dalje tako vrijedni i marljivi, a mi se vidimo ponovno za 2 tjedna. Lijep pozdrav!